kako nije sad ljeto. Pogledajte ova, kako gacka puni Švičko jezero. Jedan dio odlazi tamo u Perinku. Pre dobro. Dragi gledateljice i gledatelji, dugo ovako velika gacka nije dolazila do Švičkog slapa. Ovo je ludilo. Ovo je nešto neopisivo. Ovo je doživljaj kojeg svakako treba doživjeti. A, kakva snaga, kakva moć, kakva...